U današnjem podcastu pričamo o tome kako je važno zapravo hrabro krenuti u nove izazove. E, zato je sa mnom Maja Bucanić-Barišić, vlasnica i direktorica tvrtke Moduli, ali zanimljiva žena, a zanimljivosti ćemo zapravo otkriti u podcastu. Maja, dobrodošla. Hvala vam. Da. Majo, žena u pretežno muškom okruženju. Pa obzirom da znamo da svi pitaju e, koji su savjeti za žene u muškom okruženju, nećemo to pitati, ali ćemo zamoliti možda da kažeš koja su tebe iskustva u takvom pretežnom muškom okruženju oblikovala. Pa da, ja sam ovoga žena u mnogi kažu pretežno muškoj industriji, to je metalsko-prerađivačka industrija. I uglavnom sam okružena sa inženjerima, bravarima, zavarivačima. I kad se nađete u jednom takvom okruženju u kojem ja zaista, ovoga, kad sam došla u tvrtku o tatinu radit, nisam imala pojma. Ne preostaje vam ništa drugo nego zapravo da im pokažete da možete to sve savladati i naučiti. I da kad god pričate o nečem pričate o nečemu jer znate. Tako da sam cijelo to vrijeme jako jako puno učila sve moguće procese proizvodnje i sve me jako zanimalo i stvari kojima se uopće nisam trebala baviti su me jako zanimale samo da bi se na bilo koji način osjećala ravnopravna, odnosno, da bi mogla ravnopravno sudjelovati u svakom procesu, u svakoj raspravi, u svakom kreiranju naših proizvoda. A, kako su oni reagirali? Pa mislim, bilo je otpora, naravno da je bilo otpora, to su ovoga specifično je okruženje, to su bili i ljudi koji su s mojim tatom došli u firmu prije 25 godina, oni su Nikad, nikad do tog trenutka nikad niti jedan zaposleni u firmi nije bila žena. Ali kroz godine su se navikli, da, i sad kad radimo nešto vidim da drže jako do mog mišljenja i da uglavnom mene pitaju za nekakve savjete kad nešto novo smišljamo i tako, iako oni naravno kompletan proces proizvodnje imaju u malom prstu. Samo ćemo reći da se radi o različitim kontejnerima i onim što stvarate iz kontejnera, ali na kraju je iz tog učenja se desila zapravo ljubav, možemo reći pa tebe i kontejnera. Da. da, ja sam se malo čudna ovako. Ja sam se zaljubila u kontejnere, naime, ja sam došla u obiteljsku firmu raditi. Završila sam ekonomski fakultet u Zagrebu i nekako sam dugo, s obzirom da se tata bavio, baš i meni se i u tom trenutku činilo nekakva ovoga, izrazito muška grana ovoga, u industriji. Eh, i Odoljevala sam jako dugo, sam se zapravo borila da ne dođem kod njega s obzirom da baš nisam imala puno izbora jer osim mene tata još ima jednu kćer moju sestru koja je u sasvim drugoj branši i nekompatibilnoj sa tim što je tata radio nekako je bilo logično da ja tu dođem i da pokušam preuzeti cijeli taj biznis i nakon što sam došla i bila poprilično izgubljena u, u, u svemu tome i sve mi je bilo novo i nikad se s takvim nečim nisam susretala do tada čak nisam niti praksu odrađivala na, u takvim tvrtkama e, jednostavno sam učeći i što sam više o tome znala zapravo sam se sve više i više zaljubljivala u to i prvenstveno mi je bila percepcija kontejnera ko nečega ružnoga, bezličnoga nekakve ono gradilišni kontejneri i tako i zapravo mi je cijelo vrijeme sam mi je bila nekako nit vodilja da ljudima pokažem da ti kontejneri mogu biti i puno privlačni, da se može ubaciti i nekakav arhitektura i nekakva estetika. U njih. I to se desilo? I to se desilo, da. To se desilo. Gdje su danas ti lijepi kontejneri? Pa ti lijepi kontejneri, evo sad u ovo s obzirom da smo baš u ovo božično ovoga doba, Blagdansko, kad traje advent u Zagrebu, naši kontejneri se nalaze na klizalištu Kralja Tomislava. Već od 2015. radimo onaj stakleni paviljon sa terasom e, gore s kojim se pruža prekrasan pogled na samo klizalište i na, trk, e, na umjetnički paviljon i trg kralja Tomislava. Dio kontejnera nam je na Gornjem gradu, na Gradecu isto uh -huh. je ovoga, složeno sve od naših kontejnera. Imamo i puno objekata baš objekata, javn, objekata javne namjene kao recimo što su javno vatrogasna uh -huh. postrojba pa onda imamo izgradili smo čini mi se šest vrtića na području republike hrvatske tako da smo jednostavno kontejneri i to jako lijepih vrtića po svim standardima koji se nimalo ne razlikuju od nekakvog klasičnog zidanog objekta. Znači, za kraj, samo da počnemo razmišljati malo izvan okvira, kad razmišljamo o kontejnerima. Pa da, apsolutno. I o kontejnerima razmišljate uvijek. Kad god vam nešto treba brzo ili privremeno, razmišljate o kontejnerima. Majo, hvala puno. Molim. Evo, samo hrabro u nove priče, onda je pitanje kada ćete se u te nove priče zaljubiti poput maje